Hrvatska ponovno nakon 7 dugih godina ne na postolju, nego na prvom mjestu postolja i najviše stepenice. Evo, jako sam sretan, napokon sam uspio pobijediti svjetski kup i to u veleslalomu. Kad mi je bio sigurno najveći cilj u životu, pobijediti veleslalom, to sam uspio. Stvarno, dvije jako dobre i teške vožnje, s obzirom da sam prvo u autu imao veliku grešku koja me koštala stvarno jako puno. Baš skoro sam se zaustavio prije ravnice, ali znao sam da je sve moguće, da je sve otvoreno, da je staza dosta razrovana, pada kiša, puše vjetar, znači uvjeti su bili stvarno teški i dobro sam se snašao. Radio sam fenomenalan individual, pogotovo ovaj zadnji dio, ne znam ni sam kako sam ga tako brzo odskio. Tako da sve se danas poklopilo i uspjeli smo za sve godine pobijediti. Trenirao si puno po takvim uvjetima, znači i na Meltonom Glečeru i na Hintertupsu i na Sljemenu često znaju biti uvjeti gdje se soli. Jel ti paše tako pomalo? Puno smo trenirali po takvim uvjetima još dok sam bio mali, nismo nikad propuštali neke treninge dok su neke reprezentacije čak znale. Tako da to su uvjeti u kojima se jako dobro snađam i mogu puno napraviti. Prvi lako možda nije pasao jer je bilo onaj od sunca blizgavi snijeg koji onak ne drži baš, a drugi lako je bila padala kiša i uspjelo se malo jače zdetonirati na soli. Tako da sam znao da će mi bolje skija vraćati drugi lauf i da mogu puno jače čak napast neke dijelove jer prvi lauf se moralo onak mekano skijati i ne onak napadati jako jer bi se zakupalo. Tako da sam super i taktički to odradio i sam sam jako sretan. Ušao si sa velikom prednošću, imao si sjajan cijelu drugu vožnju, sjajnu cijelu drugu vožnju, ali sjajan pogotovo taj donji dio. Ušao si sa ogromnom prednošću. Da li si u tom trenutku vjerovao da možeš do najveće stepenice? Da, ušao sam koliko sa sekundom 25, došao u cilj. Jer ako sam si rekao, ovo moglo bi dobro, jer sam vidio da sam i bez sajt ima drugog laufa. Ali ono, ne znam, mišljio sam se pre rano skinuo jaknu jer sam mislio da će me ljar zaribati i da sam na postolju. Kada sam tu strpljivo čekao do kraja, da vidimo kako će se to razviti. I evo, uspjeli smo pobijediti, osvojili smo 100 bodova. Sad sam navodno i treći u veleslalomu, 55 bodova za vodećim. Imamo još 3 utrke do kraja, tako da je sve otvoreno. Tako je, sve je moguće, sve je otvoreno, ali ima malo vremena za slavlje, ne puno, jer sutra je na rasporedu već slalom. Slalom gdje si napravio također veliki napredak i gdje startaš i sutra među prvih 30. Da, nema nikakvog vremena za slavlje, već se krećemo u sutrašnjem slalomu. Isto ne pokušam napraviti odličan rezultat, dobro se skijam slalom. Imam i broj dobar, znači inače to mi je 29-30, tako da vidimo jako da kraj sezone sad razvali. Sretno sutra, sretno dalje u Europi i sretno na sljedećim utrkama. Sve čestitke još jednom. Hvala.